ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Gospodine moj i Bože moj, čvrsto vjerujem da si ovdje prisutan, da me vidiš, da me čuješ. Smjerno ti se klanjam, molim te za oproštenje mojih grijeha i za milost da ovo vrijeme molitve održim tako da mi donese plod. Mario moje prečista majko, Sveti Josipe, moj oče i gospodar, moj anđele čuvaru, zagovarajte me. Isus ponovno iziđe k moru. Sve je ono mnoštvo gernulo k njemu. I on ih poučavaše. Prolazeći, ugleda Levije Alfejeva, gdje sjedi u carinarnici. Bijaše ekonomist. I kaže mu, pođi za mnom. On usta i pođe za njim. Kada zatim Isus bijaše za stolom u njegovoj kući, nađoše se za stolom s njime i njegovim učenicima i mnogi carinici i griješnici. Bilo ih je u istinu mnogo. A slijedili su ga i pismoznanski i farizejske sljedbe. Pa vidjevši da jede s grešnicima i carinicima, rekoše njegovim učenicima, zašto jede s carinicima i griješnicima? Čuvši to, Isus im reče, ne treba zdravima liječnike, nego boleznima. Ne dođo zvati pravednike, nego grešnike. Bogu hvala. To znači da mi smo pozvani. I nismo isključeni. Ali lijepo je kako Isus je milosrdno pozvao Mateja. Kako Matej se velikodušno odazvao. I kako je htio pokazati svoju zahvalnost Isusu kada ga je pozvao na objed. I onda je htio podijeliti ovu sreću sa svojim prijateljima i sveti Peter, jer Marko napiše po nauku svetoga Petra, je bio u istinu impresioniran. Matej je pozvao puno prijatelja. On ima puno prijatelja. Bio je od početka veliki apostol. I mi također trebamo učiniti apostolat danas. Možemo također razmišljati i jedna duhovna obnova kada mi se družimo s Isusom je uvijek prilike za obnoviti našu odluku da ćemo svjedočiti za Isusa Krista. Vi ste sol zemlje, vi ste svjetlo svijeta. Neke ljudi vide vaše dobre djela i slave Otca Nebeskoga. Isus ne kaže da mi trebamo učiniti dobre djelo u skrovitosti. Pa vidiš jasni, negdje drugdje kaže, u redu, da budemo ponizni, da ne učinimo stvari, da ljudi vide i da se dive na mene, nego da slave Otca Nebeskoga. Trebamo dati dobar primjer. Prvi apostolat je molitva, onda dobar primjer. Ako ne iskazuješ molitvom, žrtvom i dijelom trajnu apostolsku brigu, očit je znak da nisi sretan i da mora porasti tvoja vjernost. Tko uživa sreću, dobru, nastoji to dati drugima. Onda pokušajmo podijeliti s drugima našu radost kako
Kako smo sreli Isusa, mislim da to je jedna ideja koja može biti poticaj za nas. Mi, katolici, moramo ići kroz život kao apostoli, sa svjetlom Božjim, s Božjom soli. Ovo, vi ste sol zemlje, vi ste svjetlost svijeta. Samo ova sol nije vaša i od Boga. Ovo svjetlo nije vaše i od Boga. Bog je sunce, mi smo mjeseci. Nemamo vlasti tog svjetla, ali reflektiramo svjetlo. Bez straha, s prirodnošću, ali s takvim nutarnim životom, s takvom povezanošću s Bogom, da možemo svjetliti, izbijeći pokvarenosti tamo, kako bismo dijelili plodove, vedrine i djelotvornosti kršćanskog nauka. Trebamo pomagati drugima da budu sretni. Nemirno je srce naše dok se ne smiruje u Gospodinu, kaže sveti Augustin. Pa dobro. Trebamo pomagati drugima. Trebamo učiniti ovo duhovno djelo milosrđa, učiniti apostolat. Apostolat je djelo milosrđa. Gospodin će nas primiti u nebu jer smo učinili apostolat. To mislim da je nešto bitno. Jer smo usrećili druge, jer smo utješili, jer smo se nasmiješili, jer smo posjetili, jer smo ohrabrili, jer smo bili tu. Ponekad, što ćemo, ne možemo puno pričati, ali možemo biti tu, kod prijateljice koje treba pomoć. Možemo se javiti, možemo čestitati. Ljudi se zahvaljuju kada mi čestitamo rođendan, kada čestitamo godišnicu, kada čestitamo zavjenčanje, kada... Svi se zahvaljuju. To je... I onda trebamo učiniti dobre djela. I sada je jedna dobra prilika za obnoviti našu odluku da učinimo apostolat u svakoj prilici. Mi koji u srcu nosimo Kristovu istinu, moramo ovu istinu posaditi u srce, u glavu i u živote drugih ljudi. U protivnom, bi to bila ugoda, lažna taktika. Razmisli još jednom. Je li Krist tražio dopuštenje od tebe da ti nastani dušu, ostavio ti je slobodu da ga nasljeduješ, ali on te prvi tražio, jer je tako želio. On te prvi tražio. I zbog toga mi trebamo također imati inicijativu. Ne boj se, ti kao kršćanin imaš pravo i dužnost izazivati zdravstvenu krizu duše kako bi doveo da žive u prisutnosti Božjoj. Dobro, pokušajmo u istinu donijeti ovu odluku. Nakon duhovne obnove mi želimo učiniti više apostolata. I ovo može biti, pa idem na razmatranje, ali neću samo ići ja. Idemo na razmatranje, pozvati ću prijateljicu. Idem na svetu ispovijed, ali neću sama, nego pozvati ću prijateljicu. Idem na misu, pozvat ću prijateljicu. Uvijek u dobrom društvu. To je jedan način da učinimo apostolat. Ivanovi su učenici farizeji postili i dođu neki i kažu mu, zašto učenici Ivanovi
i učenici farizejski poste, a tvoji učenici ne poste. Na to im Isus reče, mogu li svatovi postiti dok je zaručnik s njima? Dokle god imaju zaručnike sa sobom, ne mogu postiti. Doći će već dani kad će im se ugrabiti zaručnik i tada će postiti u onaj dan. I onda Isus ide malo dalje i objasni nešto. Nitko ne prišive krpe od sirova sukne na staro odijelo. Inače, nova zakrpa vuče sa starog odijela, pa nastane još veća rupa. I nitko ne ulijeva novo vino u stare mješine. Inače, će vino poderati mješine propade i vino i mješine, nego novo vino u nove mješine. A možda to je ono što se nama događa sada na kraju ove duhovne obnove. Pa, ok. Na neki način i sada mi želimo biti kao nova mješina, zaprimiti novo vino svetosti. To mi podsjeća na ovo evanđelje, svadba u Kani Galilejskoj, kada Isus je pretvorio vodu u vino, i ne u bilo koje vino, nego u najbolje i najkvalitetnije vino. I onda, ne znam, čovjek koji je bio zadužen za pripremiti tu svadbu je bio iznenađen. I pozvao zaručnike i kaže, ti si čuvao dobro vino sve do sada. Sada je trenutak svetosti. Sada je trenutak kada mi trebamo pokušati pretvoriti vodu naših svakodnevnih aktivnosti u vino svetosti. Trebamo prikazati Bogu naš trud, naše učenje, naš rad, naše druženje, sve što mi radimo. Voda, to je ono što mi učinimo. Mi smo slabi ljudi, mi smo griješnici. Što radim ja? Dobro, ja dodajem vodu. Ali Isus, gledajući moju dobru volju, će dati svoju milost i pretvoriti tu vodu u novo vino svetosti. I to novo vino trebam ja čuvati u nove mješine. Moje duše treba se obnoviti. Zato smo mi tu, Gospodine, daj da živim sada, danas i sada. Odie et nunc, rekao je Sveti Hoze Marije studentima prije mnogo godina, ali mladim općenitu je on to rekao, danas i sada. Tako trebamo mi živjeti, ne kasnije ili sutra. Jer odgađati, pa je možda komoditet, lijenost, može biti izlika. Trebamo ispunjavati svoje dužnosti svakog trenutka. I molimo Gospodina da u istinu budemo uvijek spremni zaraditi na to ili na tome da naša mješina bude u istinu nova. Zbog toga trebamo stalno se obnavljati. Nije dovoljno dolaziti jedan put na duhovnu obnovu. Ej, bio sam na duhovnoj obnovi, sada ću se odmoriti cijelu godinu. Slažim se, ne trebamo sad dolaziti na neku veliku duhovnu obnovu do sljedeće godine. Ali trebamo ići na male duhovne obnove. Trebamo redovito se ispovijedati, trebamo ići na ostale sredstva za obrazovanje, možemo ići na razmatranje ili na krug, ili, ne znam, na malu duhovnu, mjesečnu duhovnu obnovu. To su
trenuci kada možemo ponovno obnoviti ove odluke ovih dana, ustrajnost. To mislim da je nešto što mi trebamo moliti od Gospodine, ustrajnost, i Gospodin će nama pomoći. Razvijaj i čuvaj taj najplemenitiji ideal koji se u tebi rodio. Gledaj kako se otvaraju mnogi cvjetovi u proljeće, ali malo ih je koji se razviju u plodne. Neka u našoj duši bude uvijek proljeće i onda ljeto. Proljeće i onda ljeto. Proljeće i onda ljeto. Proljeće i onda ljeto. Velešazni jesen, zima, ne, u duši ne. U duši samo proljeće, ljeto, proljeće, ljeto, proljeće, ljeto. To može biti jako dobro. Zbog toga trebamo biti postojani, postojanost koju ništa ne može pokolebati. To mi je uvijek zanimljiva molitva, popričezna molitva u misiji za mučenike, gdje se govori, Gospodine, daj nam imitirati ili nasljedovati postojanost svetoga mučenika. Da, kao on, primamo nagradu postojanosti. To je zanimljivo, u jednoj kratkoj molitvi se ponavlja dva puta ista riječ. Postojanost, postojanost. Budimo postojani za primiti nagradu postojanosti. Moli od Gospodina tu postojanost i učini što možeš kako bi je postigao. Postojanost. Ona je na ime veliko sredstvo kako se ne bi odvojio od plodonozne puta koji si poduzeo. Kad blaženi Alvaro del Portillo je upoznao svetog Jose Mariju i pristupio u dijelu, bio je jako sretan, ali onda je otišao na ljetovanje, kao s familijom. I u jednom trenutu napisao je svetom Jose Mariji, prošlo je ovo oduševljenje. I onda to se treba uistinu lijepo objasniti. Nije da on klonu ili da izgubiju snagu, nego na početku je osjećao veliko oduševljenje, ne pa sada ja normalno radim svoje stvari, svoj molitveni plan i svoje dužnosti, ali nisam sada, ne znam, u sedmom nebu, kao Sveti Pavao koji je otišao u sedmo nebo. Ne? Dobro, ne? I kaže Sveti Jose Marije, pisao si mi ovo, prošlo je oduševljenje. I on je odgovorio, ti ne smiješ raditi radi zanosa, nego radi ljubavi sa sviješću dužnosti, koje znači odricanje. To je jako bitno. Oduševljen sam, učinim sve. Danas nisam oduševljen, jer zvonila budilica. Pa ja mislim, obično nitko nije oduševljen kada zvoni budilica. Budimo iskreni i oduševljeni smo, jer znači da idemo raditi, idemo činiti nešto korisno. Ne? Nije da nije korisno spavati, takođe je korisno i odmoriti se, ali odmoriti se ima kao cilj da onda radimo i da se dignemo i da idemo naprijed. Trebamo učiniti herojsku minutu. Ali dobro, ponekad malo ne da mi se ići na misu. Ne da mi se ići na razmatranje, ne da mi se ići na ispovjed, ne da mi se činiti duhovno štivo, trebamo moliti krunicu. Dobro, hrabro, trebamo se truditi, ne radi zanosa, nego radi ljubavi. Pa Isus me čeka, pa jadan Isus, tamo sam u svetohraništu. Pa idem posjetiti ga. Pada kiša, pa baš me briga. Koristit ću kišobra. Idemo. Trebamo biti u istinu hrabri i ustrajati. Budimo ustrajni. Mislim da to može biti jedna ideja
dobre za nas, nepokolebljiv, takav moraš biti. Odluči se jednom za uvijek. Trebamo donijeti dobre odluke i neka te odluke budu trajne. Mislim da to je nešto što mi želimo. Molimo Gospodina da nam pomogne. I nemojmo uklonuti. To je kao osoba, o, krenuo sam moliti devetnicu i uvijek posustanem. Nemoj se brinuti, samo nastavi sutra dan. Devetnica je devet puta, može biti devet puta isti dan ili može biti devet dan. Treba biti po redu, ne treba biti po redu. Ako si preskočio jedan dan, nastavi. Sutra dan, Gospodin ne zna matematiku. To mislim da je jedna dobra vijest, ali jako je to bitno. Je li zna matematiku čovjek koji govori jedan dobar pastir ima 100 ovaca, izgubi jedno, ostavlje 99 i ide tražiti ovu jedno. Je li to matematika? To je ljubav. To je ljubav. Žena koja ima 10 drahma, izgubi jedno, potraži i na kraju s radošću pronađe i potroši više od 10 drahma za proslaviti sa ostalim prijateljicama. Jer je pronašla izgubljenu drahmu. Je li to matematike? To je ljubav. Gospodin ne zna matematiku. Onda također on neće biti toliko točan kada bude trebao nasuditi. Zbog toga jako je važno da mi nikada ne zaboravimo Gospodin za nas. Neće biti jedan sudac u strogom smislu riječi, nego jednostavno bit će Isus, spasitelj. I dođu majke njegova i braća njegova. Ostanu vani, a k njemu pošalju neke ga pozovu. Zašto ostanu vani? Jer bilo je toliko mnoštvo da nisu mogli ulaziti. I ne bi bilo pristojno da majka Božje ulazi preko krova. Kao ovaj uzeti čovjek. Dobro, uzeti čovjek je imao 4 prijatelja, su ga spustili. Ja mislim da majka Božje danas učini to, ali u tom vremenu nije koristila helikopter. Ne? Danas ona može doći helikopterom bilo gdje i dolazi mnogo puta, ali u tom trenutku ne. Ona poniznu je ostala van. I možda javila se nekom apostolu i apostol je došao k Isusu i rekao, eno, vani, majke tvoje i braće tvoje. Tražite, on im odgovori, tko je majke moje i braća moje? I okruži pogledom po onim što su sjedjeli oko njega u krugu i kaže, evo majke moje, evo braće moje. Tko god vrši volju Božju, on mi je brat i sestra i majka. To je najveća pohvala koju je Isus mogao uputiti majci. Marija je moja majka prije svega jer je vršila volju Božju. I vrši volju Božju. Ali mi također želimo vršiti volju Božju. To je nešto jako bitno za nas. Ovo je ključ za ulaziti, za otvaranje vrata i ulazak u Kraljevstvo nebesko. Tko čini volju Otca moga, taj će ući. Dobri, mi želimo vršiti volju Očevu, volju Božju. Gospodine, pomozi nam koji smo tu da slušamo poticaje Duha Svetoga. Kako je važno da budemo otvoreni Duhu Svetom, da budemo prijatelji Duha Svetoga, da dopustimo da Duh Sveti nas vodi. Pokušajmo u istinu se javiti kada dolazi poruka Duha Svetoga. Trebamo možda staviti neki znak u mobitelu, u duhovnom mobitelu. Tik, tik, stigla poruka Duha Svetoga, hajdemo vidjeti što kaže, što piše. Isto tako kao kada dolazi neka poruka od prijateljice.
Kada bude Duh Sveti poslao poruku, onda mi želimo slušati, želimo se odazvati. Jer Isus jednog dana se malo žalio Svetoj Tereziji. Terezio, ja sam htio, ali ljudi nisu htjeli. Onda jako je važno da mi se trudimo vršiti volju Božju i pitanje je sekunde. Pomisli, prije nego započneš bilo kakav posao. Što Bog od mene hoće u ovom poslu? I obavi ga s pomoću Božjom. Što Bog hoće od mene? Ne upadaj u začarani krug. Kada se ovo uredi tako ili na drugi način, bit ću vrlo velikodušan s mojim Bogom. Zar Isus ne čeka da ti budeš bezuvjetno velikodušan, pa da On uredi stvari bolje nego ih ti zamisliješ? Čvrsta nakana, logična posljedica, svaki trenutak svakog dana nastojaću velikodušno ispunjavati volju Božju. To je stvar svakodnevnog života. Naprimjer, majke danas trebaju mnogo puta se boriti protiv kušnje, jer idu u bolnicu u jednom trenutku velike radosti, kada će roditi, na primjer, drugo dijete, treće dijete, četvrto dijete, peto dijete, i uvijek slušaju, to je previše za vas. Pa bilo bi bolje da sada mi rješavamo to na način da vi dobite neku sterilizaciju, može biti opasno za vaše zdravlje. Kršćanske majke znaju reći, hvala doktore, ne trebam takve stvari. I tako treba biti. Ali šteta. Mislim da su potrebne doktorice i doktori u ovom odjelu koji ne predlaže takve stvari. Se slažete? To je dobro. Ali potrebno su, ili potrebne su, kršćanske majke koje znaju reći, potražit ću drugog doktora. Ili radite svoj posao i nemojte me smetati. Ne. Jer za ovo niste trebali studirati medicinu. Toliko godina za tu glupost? Hvala. Ne. Nije potrebno. Onda mi trebamo biti jaki i Bog hvala ima. U zadnjim danima ja sam doživio takvu situaciju sa nekoliko majka. I sam skinuo svoju kapu i rekao, tako treba biti. Budite jake i još jače. I naprijed. Ne? Dobro, molimo gospodine. Poznajem također, Bogu hvala, puno doktora u tim odijelima koji znaju se ponašati kako treba. Ali molimo gospodina da mi se ne bojimo. Da pobjedimo strah. Kaže neki autor, više nego patnje, ono što je teško je strah od patnje. Patnje sam po sebi je patnje, ali strah od patnje, što će biti? Zbog toga Isus govori, nemojte biti tjeskobno zabrinuti za sutra. Pa, živite sadašnji trenutak. Tražite najprije kraljevstvo nebesko i pravednost njegovu. Sve ostalo će se vama nadodati obilno. I također imamo iskustvo toliko ljudi koji znaju imati povjerenje u Boga. Naprimjer, trebam ići u brak. Ne znam. Nemam auto. Idemo dalje. Nemam stan. Nemam posla. Nisam završila faks. Nisam ovak. Dobro, hajde. Neka bude volje Božje, ali Bog će sve posložiti, jer poznajem također puno slučajeva kada, ok, idemo u brak. Pa budeš raznik, super, i Bog je posložio i stan, i posao, i sve, i drugi posao, i novi stan, i
I onda djeca i familija i sve ide super. Jer Bog ne da se nadmašati u velikodušnosti. Imaj mu povjerenje u Gospodina. Prepuštaj mu se njemu. Odazvati se na Božje milosti, na Božji poziv je najbolje što mi možemo učiniti. Gospodin će obilnu nagraditi. Molimo Majku Mariju da nas pripremi sada za svetu misu i za svetu pričestvu. Zahvaljujem ti, Bože moj, za sve dobre odluke, poticaje i nadahnuće koje si mi dao u ovom razmatranju. Molim te za tvoju pomoć da ih ostvarim. Mario, moje prečiste majko, sveti Josipe, moj oče i gospodaru, moj anđele čuvaru, zagovarajte me.